Je li riječ o blago rečeno razmimoilaženju u stavovima između HDZ-a i HSP-a Ante Starčević ili još žešće početku raskola vladajuće koalicije, bit će poznato vrlo brzo. Za imenovanje bivšeg vaterpoliste Andrije Španje na mjesto ravnatelja javne ustanove Športski objekti glasovalo je 12 vijećnika, HDZ-ovi i nezavisni Ante Gašperovčač. Protiv su bili SDP i HNS te nezavisna Mira Vukšić i Starčevićanac Antonio Gović. I ovaj put se, bez obzira koja je opcija na vlasti, pokazalo da više sukoba u koalicijama može izazvati kadroviranje od krucijalnih za obične građane važnijih tema. Da će biti, nazovimo za sada, razmimoilaženja unutar vladajuće koalicije, vidjelo se i kod glasanja za prijedlog SDP-a o vraćanju visine komunalne naknade na staro, odnosno na niži bod. Uvrštavanje na dnevni red podržao je Starčevićanac Gović. Koliko je tema komunalne naknade važna i u kolikom se povećanju radi, najbolje prezentirao vijećnik HNS-a. Znamo da je građanima komunalna naknada sa tom vrijednošću boda povećana za duplo. Ali je najveća šteta napravljena onim gospodarskim subjektima koje zauzimaju relativno velike površine, pa možemo ih i nabrajati, je li NCP, Solaris, TLM, Luka. Na primjeru Luka je mjesečno plaćala komunalnu naknadu od 25.000 kuna. Sad će plaćati 61.000 kuna mjesečno ili 36.000 kuna više, što je godišnje 432.000 kuna. Šta očekujete da Šibenik doslovno skine gaće i da zaustave svoj razvoj zato što je gospodarstvo u problemima? Da je to meka i da je to pravi problem poslovanja, onda bi mi ovdje u redu ispred gradske uprave imali privatnike, firme, poduzetnike koji bi htjeli otvoriti svoje pogone, graditi u Šibeniku, zato što je komunalna naknada izuzetno povoljna i zato što je to temeljni problem u poslovanju. Vi jako dobro znate, vi ste cijenjeni gospodarstvenik, da to jednostavno nije točno. Burić je naglasio da je komunalna naknada najmanji dio opterećenja u poslovanju svake tvrtke, a i sa ovim povećanjem Šibenik je u donjoj razini ispod prosjeka visine cijene u Hrvatskoj. Još jedna važna tema zbog kadroviranja i vječne priče državnih i lokalnih politika koje čiji vojnik pala je nepravedno u drugi plan. Gdje zapinju pregovori s INOM oko rješavanja hipoteke nad prostorom Ekstefa? Da li je problem status pumpnih stanica ili visina potraživanja, to jest dugovanja prema INI, i kada ćete konačno to više riješiti? INA je to jasno rekla da neće sudjelovati u predstečajnoj nagodbi. Da, rekao sam da ćemo završiti i bio je plan da završimo do kraja siječnja, ali smo zaboravili jedan detalj, da neki ljudi iz određenih krajeva Hrvatske vole skijanje, pa je onda gotovo cijeli siječanj bio blokiran u pregovorima jer jednostavno nismo mogli uspostaviti kontakte, ali ponavljam, TEF je preznačajna, prevažan kapital ovog grada, bolje je pregovarati 5 mjeseci, godinu dana duže, a da to na kraju ispadne dobro po ovaj grad. Burić je najavio da će vrlo brzo biti raspisan međunarodni natječaj za uređenje tog područja. I tako su neke važne životne teme, puno važnije za građane ovog grada, pale u sjenu, hoće li o temperaturi vode u bazenu u Crnici i hoće li u najboljem terminu na Baldekinu igrati Trbonje iz neke firme, odlučivati čovjek iz ove ili one stranke. Dok gradonačelnik Penđer vrlo ljut napustio je sjednicu vijeća i najavio da za vikend ide na konzultacije sa predsjednicom Tomašić, pa će poslije donijeti odluku o odlasku ili ostanku u koaliciji sa HDZ-om koja trenutno vlada gradom. Na kraju je kazao kako je očito da je nezavisni Čače veći član koalicije od HSP-a Ante Starčević.